Mi smo godinu dana razgovarali, od kada sam prije godinu tu negdje dobio mandat za te razgovore. Razgovarali smo o tome što to znači, što u tome ima dobroga, realno i što u tome ima lošega. Da se ne lažemo, svaka stranka kada ulazi u koaliciju gubi dio svojeg identiteta. Svaka stranka kada ulazi u koaliciju, kada ulazi u dogovor, mora pristati da prihvati nešto od drugoga. SDP je to činio 1998. kada se dogovorio sa HSLS-om. SDP je to činio 2010. kada se dogovorio sa HNS-om, HSU-om i IDS-om. Oba puta nakon toga pobjedili smo na izborima i mijenjali smo Hrvatsku naprijed. Mi određeno iskustvo kako se to čini imamo. I znamo da niti jedna koalicija nigdje, ni na kojem nivou, nije samo med i mlijeko. Da je potrebno puno krvavog rada, da je potrebno i udaranja glavom, da nekada izaziva bijes, frustracije, ali ako ju činiš u dobroj namjeri i sa željom da društvo u kojem živiš učiniš boljim, onda ta koalicija ima smisla. Znači, i ako me pitate zašto sam razgovarao toliko dugo, upravo zato što sam uvjeren da mi moramo napraviti nešto da ovu Hrvatsku promijenimo naprijed. Da li bi bilo lakše u koaliciji ovako? Sigurno da bi. Da li smo bacili koplje u trnje? Nismo. I ponovit ću ono što sam rekao. Mi smo razgovarajući prije svega gledali opći javni interes. Ima puno kolegica i kolega iz stranke koji kažu sad će nam biti lakše. I u mnogom hoće. Ali mislim da nam svima na prvom mjestu moraju biti građani ove zemlje. Zato jedina koalicija o kojoj namjeravam pregovarati u sljedećih godinu dana je koalicija s građanima za bolju Hrvatsku u kojoj će ljudi imati dostojanstven život, a ne da ih se gazi i da ih se kao u slučaju Plenkovića, kada si ne mogu priuštiti kilo trešanja i kada im je jeftinije kupiti banane nego krumpir, uvjerava da žive dobro.